društvo u šestoj smo lekciji. Teško je zapovjerovati, ali... Nazvao sam ovu lekciju Polazišna točka. O čemu se tu radi? U redu? Kako? U šta se razvio lažni Jahve u Izraelu? U što se razvio lažni Isus danas u kršćanstvu? I jedno i drugo rezultat je sličnog stanja. A to je sljedeće otvrdnulo srce zbog nedostatka pokajanja. Nemojte postati nervozni. Ok? Znam kako se prije propovijedalo pokajanje na vrlo legalističan način čiji je rezultat bio ropstvo. Pokajanje nije ni blizu legalizmu, nije ni blizu stvaranju ropstva. U redu? O tome ćemo razgovarati. Ok. Trebamo se vratiti na dijela apostolska 20. poglavlje. Sjećate se kad smo u zadnjoj lekciji spomenuli da Pavao u dijelima 20.27 kaže Čist sam od krvi sviju jer nisam propustio ništa, je li tako? Pogledajte dijela 20.20, 20. potpuno drugačiji tekst, zar ne? Nisam propustio, evo ga opet. Ništa nisam propustio navještati vam i naučiti vas, je li tako? Nisam ništa propustio navijestiti vam javno i po kućama. Zanimljivo da kaže javno. Zapamtite to. Nije propustio navještati javno, ok? Samo sam jednu poruku prenosio židovima i grcima. Znači, to je i za vas, ne samo za židove, nego za sve. Nužnost. Pogledajte riječ nužnost. Ok, želim da zapamtite riječ nužnost. Nužnost pokajanja i obraćenja k Bogu i da vjeruju u gospodina našega Isusa Slušajte me sad. Vidite što Pavao ovdje govori? Pokajanje je nužnost, a ne mogućnost. Pokajanje je nužnost. Bez njega ne možemo imati vjeru u Isusa Krista. Želim da zastanete na tren i razmislite o tome, ok? Bez njega ne možemo. Prije par godina dok sam bio na poslu, sjećam se, bilo je to prvog dana posta. Bio sam na jednom osamljenom mjestu sam sa svojom obitelji i duh sveti mi je govorio. Sine, želim da pročitaš Markovo evanđelje prvo poglavlje. Čuo sam ga kao što vi sad čujete mene. Uzbuđeno sam uzeo evanđelje po Marku prvo poglavlje, misleći da ću otkriti nešto što nikad dotad nisam vidio. Pročitao sam cijelo prvo poglavlje i duh sveti mi je nežno rekao. Pročitaj ponovo. Ponovo sam ga pročitao pročitao, pročitao sam ga još jednom. Svaki put bi rekao, nisi shvatio, ja bih čitao opet otprilike pet puta misleći ma što se događa, molim te, glup sam, ne shvaćam, što mi želiš reći? Iznenada, šest ili sedmi put sa stranice su iskočile ove riječi. Početak evanđelja Isusa Krista. Riječi su same počele iskakati sa stranice. To je polazišna točka, početak evanđelja. O čemu to govori? On kaže, evo šaljem glasnika svoga pred licem tvojim da ti pripravi put. Ko je taj glasnik? Ivan Krstitelj. Što je Ivan Krstitelj propovjedao? Krštenje obraćenja. To nije. Krštenje znači potpuno uronjenje, ne znači djelomično pokajanje, znači potpuno pokajanje. Pratite li me, ok? I odjednom i Duh Sveti kaže, sine, primećuješ li da je Ivan Krstitelj na početku sva četiri evanđelja Zatim sam začuo u sebi. U starom zavjetu ne postoji knjiga koja se zove Ivan Krstitelj. I to zbog toga što je Ivan Krstitelj početak, njegova je poruka početak evanđelja. Ok, zatim je Duh Sveti, a ne, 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 nismo još gotovi. Zatim je Duh Sveti odveo do toga što Isus govori o Ivanu Krstitelju. U redu, pogledajte ovo. Ovo su Isusove riječi. U istinu svi proroci i zakon prorokovahu do Ivana. Primjećujete li da ne kaže svi proroci i zakon prorokovahu do mene, nego kaže prorokovahu do Ivana. Zašto? Jer je Ivan početak evanđelja. Drugim riječima, izostavljamo početak evanđelja ako ne prihvatimo Ivanovu poruku o krštenju obraćenja. Kad sam to uvidio, rekao sam, o moj Bože. Ok, vratimo se na priču o Justinu i Angeli. U redu? Što je Angela trebala napraviti prije udaje za Justina? Trebala je reći, donosim odluku, opraštam se sa svim starim ljubavnicima, Tonijem, Rikijem, Johnom, u redu? Arone, zbogom, s Bogom. Nikad više neću imati romantični odnos s tobom. Dajem se Justinu, je li tako? A ona to nije nikad učinila. Ušla je u taj savez bez pokajanja i obraćenja, kao opraštanja sa svim starim ljubavnicima. Shvaćate li to? Ok. Dakle, da bismo mi ušli u savez sa Isusom, kao našim zaručnikom, moramo donijeti odluku. Ostavljam sve stare ljubavnike i ljubavnice iz svijeta. Ok? Pratite li me? Zato je pokajanje nužno. Vidjeli ste u onom filmu da je Justin bio ljubomoran? E pa znate što? Bog je ljubomoran. To Jakov kaže. Ne znate li da duh prebiva u vama? On je ljubomoran. Nije ljubomoran na nas. Ljubomoran je zbog nas. Shvaćate li to? Vaša je vjernost podijeljena između Boga i svijeta. Sjećate se što Jakov kaže? To je pokajanje. Ako pogledate Ivana Krstitelja, koje su njegove prve riječi u Bibliji, obratite se, jer je blizu kraljevstvo nebesko. Znate li koje su prve Isusove riječi u cijeloj Bibliji? Prve riječi koje su mu izašle iz usta? Gledajte, obratite se, to su Isusove, a ne Ivanove riječi. Pročitali smo druge stihove. Ne znam jeste li u pravu u redu. Obratite se jer je blizu kraljevstvo nebesko. Zanimljivo, Isus je rekao isto što i Ivan. Pogledajmo što je još Isus rekao. Pogledajte ovo. Evanđelje po Mateju 11.20. Zatim Isus proziva gradove u kojima je učinio mnoga čudesa jer se nisu pokajali za svoje grijehe i obratili k Bogu. Vidite, nije moguće obratiti se Bogu bez pokajanja za grijehe. Vidite li to? Ok? Nastavljamo dalje. Isus kaže, došao sam zvati one koji znaju da su grešnici i trebaju se pokajati. To je obavezno, sjećate se. Nužnost je pokajati se i vjerovati u Isusa. Ok? Isus drugoj skupini ljudi kaže, to su Isusove riječi, ok? I vi ćete propasti ako se ne pokajete za svoje grijehe i obratite Bogu. Ne možete se obratiti Bogu bez pokajanja. Shvaćate li to? U redu? Nismo još gotovi. A što je s učenicima? Poslao je učenike ili tako, rekao im je, idite, tako je, i što su propovjedali? otišavši, propovjedali su obraćenje svima koje su sreli. Govorili su da se pokaju za grijehe i obrate Bogu. Ok, a šta je s bogatašem u paklu? Hoću reći, ljudi će upoznat će istinu jednom kad iziđu iz svojih tijela. Bogataš u paklu je rekao, o ne oče Abrahame, nego dođe li tko od mrtvih k njima pokajat će se za svoje grijehe i obratiti k Bogu. Zanimljivo, zar ne? Spoznao je istinu kad je došao u pakao, shvaćate li? A što je bilo nakon uskrsnuća? Je li se se poruka promijenila nakon uskrsnuća? Pogledajte što Isus kaže učenicima prije nego je otišao u nebo. Kaže, zapisano je Luka 24.47. Zapisano je i u njegovo će se ime propovjedati po svim narodima, počevši od Jeruzalema, obraćenje i oproštenje grijeha svima koji se pokaju narodima. To nije bila samo poruka za židove, nego za sve nas. Shvaćate li to? Koje su prve Petrove riječi na dan kad su rekli što nam je činiti da se spasemo? Što im je on rekao? Uputivši ih kako da se spase, Petar im kaže, neka se svatko od vas ne kaže trebalo bi ili bilo bi dobro. Pokaje za svoje grijehe i krsti u ime Isusa Krista, da vam se oproste grijesi. A što je s Pavlom? Hoću reći, Pavao je imao otkrivenje milosti, ili tako? Pogledajte što Pavao kaže, nego najprije onima u Damasku, pa onda i u Jerusalimu, svoj zemlji židovskoj i paganima na vještah, dakle svima, da se svi moraju pokajati i obratiti k Bogu i činiti djela dostojna obraćenja. To je Pavao, čovjek koji je imao otkrivenje milosti. Ne možemo to zanemariti. Kako bismo mogli? Ako odemo ravno ocu, čujmo to ravno od Boga oca. I to je bilo nakon uskrsnuća. Pogledajte što otac kaže. I ne obazirući se na vrijeme neznanja, nutka sada Bog ljude ne preporučuje i to sve ljude svugdje, to uključuje i Kolorado, Floridu, Kaliforniju, čak i Kaliforniju, da se svi i posvuda pokaju i obrate. Nemoguće se obratiti Bogu bez pokajanja, shvaćate li to? Ako pogledate temeljno Isusovo učenje, poslanica Hebrejima kaže da je početni nauk, sami početak polazišna točka. Zar nije zanimljivo da je polazišni nauk obraćenje od mrtvih dijela? Zasigurno se ne trebamo vraćati na početnički nauk obraćenja od mrtvih dijela i vjere u Boga, jer ni ne možemo vjerovati u Boga bez da smo se pokajali za mrtva dijela. Ovo je istina. Jeste li je spremni čuti? Stavit ću je na ploču. Nema istinske vjere u Isusa Krista bez pokajanja za poznate grijehe što je grijeh, neposlušnost Bogu. Slušajte me sad. Ne možemo postati kršćani ako i dalje namjerno živimo u pornografiji. Ok? To je kao da Angela kaže, ah, i dalje ću se viđati s Tonijem. Ok, shvaćate? Ne može se udati ni za Tonija, ni za Justina, ako i dalje ostane s Tonijem. Nije to kvantna fizika. To je jednostavna stvar. Ok, ne možemo postati kršćani ako ne želimo prestati imati seksualne odnose s dječkom ili curom izvan braka. Ja stalno imam seksualne odnose sa svojom curom, ali mi smo vjenčani, ok? Zove se Lisa Bivir. Ok, i Bogu se to sviđa. Mala digresija. Vjerojatno joj neće biti drago što sam to rekao, ali nadam se da to nikad neće čuti. Ne možemo postati kršćani ako odbijemo izaći iz homoseksualnosti? Kako možete reći, ja sam kršćanin i svjesno živjeti u homoseksualnom odnosu ako prva Korinčanima šest kaže da nijedan homoseksualac neće baštiniti kraljevstvo nebesko? To je kao da Angela kaže, ma mogu se udati za Justina i zadržati Tonija. Govorite li vi ili netko drugi nek jezik osim engleskog? Želite li još više nadahnutih učenja Johna i Lize Idite na cloudlibrary.org, besplatna reprodukcija videa i stranica za skidanje materijala za proučavanje. Odoberite svoj jezik. Odoberite svoje materijale za proučavanje iz opširne knjižnice, elektronske knjige, video poruke, audio knjige i učenja, TV emisije, Biblije i više. Naučite više. Idite na cloudlibrary.org. Uviđate li problem? Ok? Ne možemo biti kršćani ako ne želimo prestati varati na porezu. Jel' tako? I dalje ću varati na porezu jer vlada ne bi ni trebala uzimati moj novac. I imate svakakve razloge, ali dajte caru što je carevo. Ne možemo biti kršćani i odobravati rodne perverzije jer Bog je stvorio muško i žensko, a ne pola-pola. Biblija kaže da je Bog stvorio čovjeka kao muško i žensko. I onda netko kaže, Bože, ti zapravo nisi znao što radiš i stvorio si me s muškim organima, ja sam trebao biti žensko. To je tako pogrešno. Vidite kako mislimo da smo mudri, a zapravo smo ludi. Ok, shvaćate li to? Ne možemo biti kršćani ako odbijemo oprostiti. Ne možemo biti kršćani ako odbijemo prestati ogovarati. Već sam to rekao. Imamo preko, imamo preko 500 zapovjedi u Novom Zavjetu. Ovo je istina. Ako ustrajemo u onome od čega smo se trebali maknuti, stvorit ćemo si imitaciju Isusa. Postat ćemo idolopoklonici. Sad malo bolje shvaćate idolopoklonstvo. Upast ćemo u zabludu, a naša će vjera biti lažna, a ne prava. I kako će tražitelji znati ako im mi kao Kristovi ambasadori ne kažemo? Kako će znati? Hoćemo li biti poput Angeline obitelji koja je pretpostavljala da će ona shvatiti da prije venčanja treba ostaviti sve stare ljubavnike i mi joj kao njena obitelj nikad to ne kažemo, ona se uda za Justina, očekuje da i Tony i svi drugi i dalje imaju odnos sa njom. Je li tako? Što je obitelj trebala reći Angeli? Hej, Angela, ako se želiš udati, sklopiti bračni savez, moraš ostaviti sve svoje stare ljubavnike. Ok, to su joj trebali reći. A mi smo dio Božije obitelji, ambasadori Isusa Krista, kako bi oni koji nemaju odnos s Bogom trebali znati ako im mi ništa ne kažemo. Ok, hoću reći, vidjeli ste Ivana Krstitelja, on kaže... Zastrašujete ljude, prestanite. Znate, a vi sakupljači poreza prestanite uzimati više nego jel tako bio je konkretan u vezi onoga što su znali da rade krivo imali su u sebi božje osvjedočenje i znate, zato mi odobravamo određene stvari u našim vladama jer pokušavamo osvijestiti ljude da vide gdje im savjest više ništa ne govori. Znate, to je protivno željama tvog stvoritelja. Htjeli bismo da svi sve odobravaju. Učinit ćemo to nečim prihvatljivim, učinit ćemo to ljudskim pravom. Vidite li što radimo? Neko će reći, da, ali mogli bi propustiti evanđelje. Ali to je početak evanđelja, hoću reći, shvaćate li da je Ivan Krstitelj izgubio glavu jer je prozvao čovjeka zbog njegovog seksualnog izbora? Rekao je: "Ti si u preljubu sa ženom svog brata Filipa i javno je to učinio. Javno mu je rekao" i zbog toga izgubio glavu. Možda ćemo zbog nečega morati izgubiti glavu, ali zar ne biste radije to pa da vidite kako ljudi ulaze u pravi odnos sa Isusom, nego da imate puno ljudi koji su stvorili lažnog Isusa i koji će na kraju doći pred njega i čuće da im govori odlazite od mene, nikad vas nisam poznavao. Na našim će rukama biti njihova krv jer su za cijelu vječnost odvojeni od Boga jer smo im izrazili dobrodošlicu u Božju obitelj, a Bog kaže da ih nikada nije poznavao. To je tako sada. Ok? Dakle, što je pokajanje? Razgovarajmo o tome. U redu? Prije svega, pokajanje u Novom zavjetu drugačije je od pokajanja u Starom zavjetu. U Starom zavjetu je pokajanje uključivalo kostret, pepeo, takve stvari. Bio je to izvanski čin potvrde da se netko uistinu promijenio. A hvala Bogu, u Novom Zavjetu čini je nutarnji. U redu, ako pogledate riječ pokajanje i pokajati se ponavlja se 58 puta, 24 puta kao imenica, a ostalo kao glagol. Koje je značenje te riječi, metanoja ili metanoeo? Jeste li možda stručnjaci za grčki? Oprostite, ja mogu pročitati iz riječnika, ali ne znam to izgovoriti. Definicija najčešće prihvaćena, definicija pokajanja je promjena uma. Dakle, Angela kaže, ok, neću više viđati Tonija jer sklapam savjet sa Justinom i to je to. Promijenila je mišljenje u vezi sa izlaženjem sa Tonijem. Shvaćate li što govorim? To je značenje. Ali dopustite mi da vam nešto kažem. Ako ostanemo samo na promjeni mišljenja, izgubit će se snaga te definicije. Bekerova enciklopedija Biblije navodi doslovno promjena uma, ne samo mišljenja u vezi sa nečijim planovima, namjerama ili uvjerenjima, nego promjena celokupne osobnosti od grešnog načina djelovanja prema Bogu. Sviđa mi se fraza cjelokupne osobnosti. Što nam to govori? Dopustite mi da vam nešto kažem. Mogu promijeniti mišljenje, a da svjesno nisam potpuno uvjeren u to. Shvaćate li što govorim? OK? Definirajući taj izraz, stručnjaci žele reći da je to nešto više od puke promjene mišljenja. Ako pogledate Leksanov teološki leksikon, tamo se navodi da je pokajanje proces u kojem pojedinac odvraća um i volju od grijeha prema bogu pokajanje se događa u umu ali i u srcu i da još dublje sve do promjene volje i osjećaje je li tako prodire u dubine naših srca, mijenjamo se. Ne mijenjamo samo mišljenje, nego se cijelo naše srce mijenja. Postajemo svim svojim bićem duboko uvjereni u nešto, ok? Jer iz srca izviru opake misli, ubojstva, preljubi, buntovništva, krađe, lažna svjedočenja, psovke. To onečišćuje čovjeka, kaže Isus. Dakle, da sve to dolazi samo iz uma, onda bi promjena mišljenja mogla sve popraviti. Vidite da se očito ne radi samo o promjeni mišljenja, već o promjeni srca, promjeni volje, emocije u redu. Ok, dakle, ponašanje, sad ću reći nešto što će vas možda uzrujati. Bilo ponašanje spontano ili navika proizilazi iz najdubljih dijelova naših bića. Da je za istinsko pokajanje dovoljna samo promjena mišljenja, Isus nikada ne bi rekao i mi ne bismo nikada pročitali da je čovjek onakav kako u sebi misli. Da? Jel' tako? Naše nutarnje poimanje života upravlja našim postupcima i reakcijama koji nas definišu. Kažete, molim? Moji postupci i reakcije me definiraju? Da, znam. Nije ugodno začuti, ali je istina jer Isus kaže prepoznat ćete ih po plodovima, to jest po njihovim djelima. Po tome ćete moći odrediti je li netko istinski kršćanin ili nije po njegovim dijelima. Jer sve to dolazi iz srca, definiraju nas naši postupci. Ali ono što proizvede te postupke je u našem srcu, zato je pokajanje promjena srca. Pratite li me? U redu? Dakle, ta istina, istina je da nas definiraju naši postupci, a ne namjere. I to pokazuje silu evanđelja. Evanđelje može doslovno promijeniti osobu. Sve naše želje, nutarnje težnje, to je sila evanđelja. Ljudi iz starog zavjeta su bili ograničeni, a u novom zavjetu, zato Isus kaže, u starom je zavjetu počiniti preljub značilo doslovno skočiti sa ženom u krevet. U novom je zavjetu bilo dovoljno pogledati je sa požudom. Zašto? To je zapravo puno teži zahtjev, ali niti nije prvi zahtjev. To je plod promijenjenog srca promijenjeno srce neće gledati s požudom ženu ako je u savezu sa drugom ženom. Shvaćate li što govorim? Pokajanje se događa kad se probudimo za istinu i potpuno se uvjerimo u dubini naših bića da se svojim dijelima protivimo stvoritelju. Takva spoznaja rezultira ne samo promjenom pogleda na stvari, nego i promjenom želja, želje i ono što volimo protivi se Bogu. Čvrsto odlučujemo iz dubine srce da ćemo se promijeniti, udaljiti se od čak zamrziti to. Slijedi zaključak. Pokajanje nije nešto negativno, već pozitivno, jer je polazišna točka za intimni odnos sa Bogom. Hoću reći, želimo li stvarno biti ljudi koji se igraju crkve i u podnožju planine sebi rade lažnog jahu? Ili želimo biti poput Mojsija koji na vrhu planine uživa u bliskosti s Bogom? Kontekst Novog Zavjeta, želimo li odlaziti na konferencije i crkve da bismo čim iziđemo, zaboravili tko smo jer nemamo intimni odnos sa Isusom? Jer smo stvorili lažnog Isusa? Ne, ja ću ući u nebo, a sad mogu raditi što god želim. Što se protivi željama mog stvoritelja. Evanđelje je, dopustite mi da vam nešto kažem, toliko silno da nas ne oslobađa samo od kazne za grijeh, nego i od ropstva grijehu. O tome ćemo više govoriti u nastavku. Vidimo se u idućoj lekciji.